Blaženi Augustin Kažotić. Danas se u katoličkom kalendaru spominjemo prvog hrvatskog blaženika, dominikanca i biskupa Augustina Kažotića. Rodio se u Trogiru oko 1260. godine u hrvatskoj plemičkoj obitelji. Djetinjstvo i mladost proveo je u svom rodnom gradu, a onda je čuo Božji glas i stupio u red Svetog Dominika. Kao dominikanac studirao je u Parizu na Sorboni i stekao vrhunsku filozofsku i teološku naobrazbu. Augustin je zagrebačkim biskupom imenovan 1303. godine. Tijekom 20 godina biskupstva bio je vrlo aktivan i poduzetan. Često je obilazio svoju biskupiju propovijedajući i dijeleći potvrdu. Brinuo se za duhovno dobro svog puka, ali mu je nastojao pomoći i u materijalnom uzdizanju. Utemeljio je katedralnu školu i knjižnicu. Mnogi su ga plemići zbog njegova značaja i kreposti uzimali kao suca u svojim međusobnim sporovima. Kad je i sam kao zagrebački biskup doživljavao nepravdu od plemića, na silu nije odgovarao silom, a zbog toga je i živio u velikoj oskudici i siromaštvu. Zbog svoje svetosti života, velike kulture i snažne rječitosti, među svim ugarsko-hrvatskim biskupima uživao je velik ugled. Nakon posjeta papi u Avignonu 1318. godine nije se više smio vratiti u Zagreb, jer se zamjerio ugarsko-hrvatskom kralju Karlu I. Robertu. Imenovan je biskupom u južno-talijanskom gradu Svete Marije Luceri, gdje je biskupovao samo godinu dana. Umro je 3. kolovoza 1323. godine, no tijekom tog kratkog vremena i ondje je ostavio glas svetog i revnog pastira, kojega se odmah nakon smrti počelo štovati kao sveca. Blaženi Augustin Kažotić bio je vrstan propovjednik i učenjak. Bio je dobra srca i jako suosjećajan prema siromasima i obespravljenima. Od svojih biskupskih prihoda redovito je veći dio dijelio siromasima. Prvi je poznati organizator crkvenog pjevanja u Hrvatskoj i tvorac takozvanog zagrebačkog obreda. Uveo je u katedrali zajedničko moljenje časoslova i utemeljio katedralnu školu za svećenike pripravnike i za laike. Održao je i dvije biskupijske sinode, 1307. i 1314. te je sudjelovao na općem koncilu u Vijeni. Povjesničar Baltazar Krčelić, kanonik, piše da je 1312. godine u doba gradnje katedrale bila velika suša i da je po zagovoru blaženog biskupa na današnjem trgu Bana Jelačića u Zagrebu provreo izvor vode, danas dobro poznati Manduševac. Augustinovo je tijelo najprije bilo sahranjeno u Trogirskoj crkvi Svetog Dominika, a kasnije je preneseno u katedralu gdje se i danas nalazi. Papa Klement XI. Proglasio ga je blaženim 1702. godine, a njegovo se tijelo danas nalazi u srebrnoj urni, koja je izrađena 1937. Dio relikvija dan je Zagrebačkoj katedrali, a čuva se u kapeli blaženog Augustina i drugih hrvatskih blaženika. Crkva u antifoni večernje hvalospjeva danas pjeva: Sveti biskupe Augustine, diko Trogira, svjetlosti Zagreba, slavo hrvatskog naroda, brani svoje štovatelje pomoćima nebeske milosti.